Dobar dan. U Hrvatskoj je svakoga dana sve veći broj odraslih ljudi i djece kojima hrvatski nije materinski jezik, nego strani jezik. Radni listovi sa priručnikom Hrvatski i ja upravo su namijenjeni onima koji žele ili trebaju naučiti hrvatski jezik. Autorice tog vrijednog materijala su dvije riječke učiteljice. Nataša Mesaroš-Grgurić iz osnovne škole Centar i Bojana Lanča iz osnovne škole San Nikolo. One će nam ispričati kako su ovi materijali nastali i kome su namijenjeni. Nataša i Bojana, izvolite. Hvala vam. Hvala vam na ovoj najavi. Evo, pozdrav iz još uvijek sunčane Rijeke. Ja sam Nataša Mesaroš-Grgurić. Ovo je moja kolegica i suautorica radnih listova Hrvatski i ja, Bojana Lanča. Na samome početku želimo vam predstaviti ono što smo radili, a to su radni listovi koji su namijenjeni za djecu koji ne znaju ili nedovoljno poznaju hrvatski jezik. Kako je sve to teklo, možemo vam pokazati na našim primjerima, pa evo započet ćemo sa primjerima kako oni izgledaju i kako ih pronaći na hvale vrijednoj podršci školske knjige. Dobiti jedan jezični učenika u razred je izazov za sve sudionike odgojno-obrazovnog procesa. Učenik koji dolazi osjeća višestruki nemir zbog nove sredine, zbog novog jezika, novih pristupa, ali i trenutačnih teških situacija. Učitelj koji prima učenika pita se hoće li biti kompetentan za dodatni posao koji se od njega očekuje. No uvijek je važno pozitivno gledati na situaciju kad se pred sustav, ali a sustav predstavlja upravo učitelj, postavlja. Učitelj je trebao snažiti da vjeruju u svoje kompetencije, da dobiju podršku kako bi što profesionalnije odradili onaj posao koji se pred njih stavlja. Naše današnje predstavljanje radnih listova Hrvatski i ja, koji su namijenjeni učenicima koji neznatno ili nimalo ne poznaju hrvatski jezik, je naš doprinos podršci dijeljenju iskustva, materijala i strategija poučavanja. Na početku bismo vam željeli predstaviti listiće i pokazati vam gdje se nalazi sva podrška koju školska knjiga nudi učiteljima. A nakon toga proveli bi vas kroz naše metode i strategije poučavanja koje smo koristile u radu sa inojezičnim učenicima. Pa evo, naslovna stranica nas jako veseli, jako je lijepa, jako je privlačna. O njoj se može jako puno aktivnosti se može upravo provesti i na ovoj naslovnoj stranici, ali možda malo kasnije. Hrvatski jezik i ja su radni listovi koji su namijenjeni za početak pripremne nastave. Evo, Nataša, možeš malo ih prolistati. Ovako oni izgledaju, znači oni su radni listovi koji imaju sadržaj i zapravo svaki radni list ima bar kod, odnosno QR kod koji se može otvoriti i direktno vas povezuje na podršku školske knjige. Radni listovi su namijenjeni isključivo i samo za pripremnu nastavu. Naravno da se mogu koristiti u nekim drugim situacijama i voljeli bismo sada da budemo, da mi u biti zaista pričamo onih 70 sati koje učenik dobije kako bi osposobio se da može pratiti nastavu na hrvatskom jeziku. Ono što je jako važno, učitelj koji počinje raditi pripremnu nastavu hrvatskog jezika ne mora poznavati jezik učenika koji mu dolazi i da pače, treba se truditi što više koristiti hrvatski jezik, ruke, noge, sve moguće vizualne pomagala koje mu mogu poslužiti, ali naravno, evo Nataša, možemo ići malo dalje, naravno da ćemo ponekad, da bismo ga ohrabrili, koristiti i sve što nam je dostupno da odradimo naš posao. Ono što je važno na početku, svaki radni list kada kliknete na onaj kod sa strane može vas dovesti do jako zanimljivih sadržaja i vrlo korisnih sadržaja koji nam omogućuju još bolji rad sa učenicima. Svakako su nam zvučni zapisi nešto što nam je jako važno. Učitelj je uvijek najvažniji. On je onaj uzorni govornik koji govori, odnosno koji učenika uvodi u hrvatski jezik, ali uvijek nam dobro dođe da poslušamo i neke druge uzore, odnosno da možemo poslušati dodatne
materijale koje nam školska knjiga ovdje nudi. Potiču nas neki, imamo slikovne prikaze, ali i pitanja za razgovor, ali i zabavni kutak koji nam nudi digitalne igre koji nam mogu poslužiti za ponavljanje, uvježbavanje, kao slikovni materijali, ali i nama za nekakvo formativno vrednovanje da vidimo na kojoj razini se naš učenik trenutno nalazi. Klikom na taj kod dovest će vas do podrške na e-sferi i tu ćete, znači to su digitalni materijali koji su pripremljeni samo za učitelje, ali također i za samostalno učenje ukoliko dijete ima kod kuće svoj radni list da može skenirati kod putem mobitela i uči i uvijek ponavljati sadržaje koje je naučio toga dana u školi. Za učitelje smo pripremili također takozvane za učitelje smo pripremili i materijale koje putem e-sfere. Kako doći do e-sfere? Znači pripreme tako da se znači ulogirate se putem svoga identiteta. Kada dođete znači u hrvatski jezik, u svakom hrvatskom jeziku nalazi se podrška učitelju. Osim, znači ovdje je podrška Zlatna vrata 4, podrška učitelju i na kraju imamo Hrvatski ja za pripremnu nastavu učenja hrvatskog jezika. Kada stisnete, dolazite do programa rada sa pripremama, pripreme nude različite situacijske i motivacijske igre koje uz radne listove mogu i poželjno je da se koriste kako koje vode izgovorenog u komunikaciji, znači da se dijete služi i učitelju su pripremljene sve, znači pripreme za svaki radni list koji će pomoći učitelju. Mi ćemo vas kasnije malo provesti kroz ovaj priručnik, tako da vas što više osnažimo na tome što je važno, koje su one bitne stvari koje moramo u pripremnoj nastavi koristiti, odnosno moramo koje jezične djelatnosti više moramo provoditi, a naravno da su nam sve izrazito važne. Kako je osmišljena kako su nam pripremne osmišljene? Naravno da uvijek oslanjamo se na jezične djelatnosti koje su nam najzastupljenije na radnom listu. Iako na svakom satu svaki učitelj se trudi što je više moguće koristiti sve jezične djelatnosti i uvijek krećemo od govorenja, odnosno slušanja i govorenja da bismo došli do čitanja i pisanja. Razradili smo obrazovna postignuća, još uvijek pripremna nastava hrvatskog jezika radi se prema odluci koja je iz 2011. godine, prema tome tada su nam još uvijek i sada su nam još uvijek po toj odluci važeći obrazovna postignuća koja smo naveli ovdje, a onda smo uz pomoć radnog lista zamislili jedan tijek učenja i poučavanja. Naravno da učitelj će se prilagoditi učeniku kojeg ima, a to su neki od primjera na koji način se može taj radni list odraditi i sa nekakvim dodatnim materijalima, sa nekakvim situacijskim igrama i motivacijskim igrama. I sada želimo s vama podijeliti sljedeće, za koga su, kako su oni zapravo nastali i koji je tijek, kako je on zapravo, na koji način su oni nastali. Evo samo trenutak da podijelimo prezentaciju sa vama, samo trenutak. Pa evo, mi bismo započeli s jednim ohrabrenjem jer zaista je važno dati ohrabrenje učiteljima koji primaju inojezične učenike. Naravno da na početku nije lako i da je svaki početak težak, ali svako putovanje počinje prvim korakom i mi zaista želimo da vjerujete u sebe i da znate da ćete uz pomoć radnih listova, ali i iz vašu kreativnost i vašu volju, želju i onu učiteljsku čarobnu moć svakako postići rezultate. Svaki put kad dođe novi učenik, odnosno pogotovo inojezičar u nastavu, učitelj se zaista pita jesam li ja uopće kompetentan raditi s njime. Kada inojezičar uđe u školu, njemu se prema zakonu o odgoju i obrazovanju u osnovnim i srednjim školama, prema članku 43, nudi posebna pomoć, a to je uključivanje učenja hrvatskog jezika za učenike koji nedovoljno ili ne poznaju hrvatski jezik. Prema navedenom članku zakona, škola je dužna organizirati individualnu ili
grupnu nastavu, skupnu nastavu, ovisno o broju učenika. Također, zašto? Da bi dijete što prije savladalo hrvatski jezik i da bi se što prije uključilo u redovnu nastavu. Prema ovom zakonu, prema pravilniku koji je iz 2013. o pripremnoj nastavi hrvatskog jezika, ali i o odluci o programu nastave, pripremne nastave hrvatskog jezika, koji su iz 2011. odnosno 2013. godine, nudi se rad sa učenicima koji nedovoljno ili ne poznaju hrvatski jezik. Osim, najčešće su ta djeca nisu uključena u redovnu nastavu, nego samo u neke satove, no ove godine je napravljena iznimka za učenike koji dolaze iz agresijom zahvaćene Ukrajine i oni se direktno uključuju u redovnu nastavu i oni se ocjenjuju da bi dobili na kraju svjedodžbu. Ali to su samo iznimke. Ono što je za sve ostale učenike koji su inojezičari, odnosno nedovoljno ili ne poznaju hrvatski jezik, oni se uključuju znači povremeno i ta djeca se ne ocjenjuju, nego se samo formativno prate i prati se njihova socijalizacija i učenje hrvatskog jezika. Djeca koja imaju pravo na školovanje u Republici Hrvatskoj su djeca koja se vraća iz inozemstva, članovi obitelji i državljana Europske unije, zatim pripadnici nacionalnih manjina, zatim djeca stranaca čiji roditelji imaju pravo boravka ili prebivališta u Republici Hrvatskoj, osim sada iznimno su djeca iz Ukrajine. Na samome početku, kada dođe inojezičar, provodi se razina znanja hrvatskog jezika koju provodi stručno povjerenstvo škole. Od stručnog povjerenstva škole sastoji se od psihologa ili pedagoga ili socijalnog pedagoga škole, zatim učitelja razredne nastave ukoliko je dijete mlađe školske dobi, te profesora hrvatskog jezika. Razina znanja provjerava se standardiziranim testovima i usmeno i tada stručno povjerenstvo šalje dopis odnosno državnoj upravi, odnosno državnom tijelu županije ili grada Zagreba, te na temelju njihovog mišljenja dozvoljava se provođenje pripremne nastave hrvatskog jezika. Pripremna nastava uključuje intenzivno učenje hrvatskog jezika tijekom najviše jedne godine i prema programu iz dokumenta iz Narodnih novina iz 2011. godine. Ovisno o dobi učenika, škola istodobno, znači ona se, učenik se ulazi u sustav, znači u odgovarajući prema dobi učenika. Učenik se uključuje u redovnu nastavu, ali se njihovo, kao što sam rekla, njihovo sudjelovanje na samoj nastavi ne ocjenjuje, prati se formativno, osim u ovim sada situacijama kada je ministarstvo uputilo dopis školama da se djeca iz Ukrajine ocjenjuju kako bi dobili svjedodžbu. I nakon završetka te pripremne nastave, stručno povjerenstvo ponovno provjerava razinu hrvatskog jezika, šalje državnom tijelu i tada se dijete uključuje u redovnu nastavu, a ukoliko nije savladalo program pripremne nastave, uključuje se u takozvanu dopunsku nastavu. Djeca se međusobno razlikuju po dobi i sredini s kojeg dolaze, prema kulturi, pismu i mogućnostima i s obzirom na predznanje učenika, uputno je upoznati kulturu i običaj naroda države iz koje učenik dolazi, da imate uvid u obrazovni sustav te države, te da upoznate govor i pismo njezinog naroda kako biste mogli prilagoditi sadržaje učenja. Budući da sam radila u projektu Europske unije 2014. godine, radila sam sa ukupno 12 djece. Zašto sam vam ovo prikazala? Zato što se mnogi učitelji pitaju, trebam li znati njihov jezik, pogotovo sada, trebam li znati ukrajinski da bi poučavao dijete hrvatski jezik? Moj odgovor je ne. Znači, evo imala sam, kao što možete vidjeti, djevojčice povratnice iz Kanade, dječak iz Kine koji govori engleski, ali također sam imala i učenike sa područja Kosova koji su znali isključivo i samo svoj materinski jezik.
Ono što vam mogu reći kao moj savjet je da što više govorite s djecom hrvatski jezik. Znači, da upoznate njihovu kulturu, ali da s njima razgovarate hrvatski jezik. Recimo, dječak sa Filipine ili dječak iz Kine nisu imali latinično pismo. Dječak iz Kine je postepeno učio latinično pismo, dok je dječak sa Filipina, moj zadnji učenik iz 2019. godine, slabo je poznavao engleski jezik, ali nije poznavao niti slova, došao u prvom razredu i tada je poučavanje jezika bilo puno lakše. Ali ono što želim naglasiti je da se ne treba znati materinski jezik, da dijete treba polako, vidjet ćete na koji način dijete voditi kroz pripremnu nastavu, da što prije savlada hrvatski jezik za svakodnevni život i za neke situacije koje će mu trebati. Dijete mlađe školske dobi puno brže uče hrvatski jezik nego što su to odrasli, ali evo, može se također ova naša pripremna nastava i radni listići također se mogu prilagoditi i za djecu starije školske dobi, ali i za mlađe školske dobi. Moram naglasiti da je majka moga učenika sa Filipina također koristila naše radne listove. Kako započeti? Ja bih voljela naglasiti da ovi pripremni listovi su zaista napravljeni za pripremnu nastavu i zato i kolegica Nataša i naglašava da je jako važno da učitelj u pripremnoj nastavi bude upravo onaj uzorni govornik i da govori što više hrvatski jezik. Današnja situacija sa ukrajinskim učenicima je nešto drugačija i zato je to jedan drugačiji problem od onoga što mi sada trenutno govorimo, a mi govorimo upravo o toj pripremnoj nastavi od 70 sati. Prvi koraci koje svakako svaki učitelj napravi kako bi inojezični učenik motivirano prihvatio novine i taj prvi susret koji je sa učenikom, naravno da mora biti potpuno neopterećen jezikom, što znači prisutan osmijeh učenika, ohrabrujuće riječi, jedan ugodan ton glasa, dati jednu podršku da će sve biti u redu. Poželjno je da dijete možda i dočeka neka dobrodošlica na ukrajinskom jeziku, da se vidi ukrajinska zastava, da možda učenici u razredu budu već uključeni i poznaju nešto, barem reći mu dobar dan, što je jako poticajno za jedan razredni odjel. Ali kada govorimo o pripremnoj nastavi, tada također moramo započeti na jedan način da dijete osjeća da i mi učimo i njegov jezik, odnosno da pokušavamo otkriti kako sporazumijevati se, ali baš moramo se potruditi da što više budemo onaj uzorni govornik koji daje hrvatski jezik upravo onako kako bi dijete trebalo govoriti. Cilj je da osposobimo učenika za praćenje nastave na hrvatskom jeziku, što znači važno ga je okružiti jezikom i važno je znati da 70 sati, iako izgleda puno, brzo prođe, a puno je toga što dijete zaista mora usvojiti. Nije to nimalo lako. Radni listovi su napravljeni i osmišljeni su prema odgojno-obrazovnim ciljevima jezično-komunikacijskog područja nacionalnog okvirnog kurikuluma, onda smo potiču razvoj komunikacijsko-funkcionalne pismenosti, čitalačke pismenosti i međukulturne pismenosti. Ali opet sa inojezičarima pristupa se u skladu s načelom učenja i poučavanja koji se odnosi na individualiziranu nastavu i jako se treba voditi računa o individualnim razlikama pojedinog učenika. Zaista, iz jedne sredine dva učenika slične dobi imat će različitu početnu startnu poziciju s kojom kreću učiti. Tako da zadaci se moramo uvažavati i prihvaćati različite okolnosti i osobine iskustva učenika, a zadaci koji se pred učenika stavljaju svakako trebaju im omogućiti postizanje uspjeha. Zato naši radni listovi možda izgledaju na izgled vrlo jednostavni, zato što oni su namijenjeni za učenika koji zaista ne poznaje, osim čak ni onaj dobar dan, da i to započnemo učiti, ali svaki radni list koji mi nudimo, on može biti na različite načine, znači mogu se poticati i druge aktivnosti, iako nisu vidljive odmah na prvim. Kako su osmišljeni? Svaka tema pokriva sve jezične djelatnosti, a radni listovi su izrađeni prema načelu jednostavnijega, prema složenijemu, i to s obzirom na temu, ustroj teksta, jezične strukture i riječnik, i ponavljam, osmišljeni su upravo za učenike koji ne znaju hrvatski jezik.
U priručniku koji prati radne listove Hrvatski ja, odmah je na početku se daje pregled jezičnih aktivnosti koje se potiču u radnim aktivnostima. Nastavni listići podijeljeni su na teme upoznajmo se pristojnost, hrvatski jezik i brojevi, moja škola, vrijeme, na putu do škole, moji osjećaji, kao što možete u daljem vidjeti kao biljke životinje Republika Hrvatska. Ono što je bitno naglasiti da oni potiču učenika na razumijevanje riječi koje će kasnije upotrebljavati u svakodnevnom govoru, u školskom okruženju, u jednostavnoj komunikaciji u bližoj i široj zajednici. Učitelj je svakako osoba koja može olakšati teške stvari. Nevjerojatno što učitelji svašta mogu i mi smo svjedoci toga. To čarolija koju učitelj ima, naravno mora početi nekakvim planiranjem, jer tko ne planira, planira neuspjeh. Mi moramo imati jasne kriterije, odnosno jasne ciljeve, a cilj nam je da učenik počne govoriti. Nemojmo zaboraviti da kada učimo novi jezik, da postoji ono vrijeme šutnje, odnosno vrijeme kada jako puno slušamo, kada mozak jako puno radi. Zaista su to procesi koji su vrlo složeni, koji se događaju u učeničkim glavama, ali i one spajanje sinapsi koje se događaju možda neće biti popraćene odmah da dijete i počinje govoriti, ali mi moramo znati da svaki naš aktivnosti, svako naše slušanje i svako naše poticanje govora, čitanja i pisanja djetetu ostaje. Naravno da su naši kriteriji, što ja ne mislim nikako na sumativno nekakvo vrednovanje sada trenutno, nego očekivanja koja stavljamo pred učenika, moraju biti na početku dohvatljivi, da učenik se ohrabri, da bude siguran da će on to uspjeti, a onda lagano postupno dižemo očekivanja kako bismo zaista u 70 sati ostvarili ono što želimo. Moramo truditi se da aktivno poučavamo, da učenik bude neprestano aktivan, nikako se ne smije dogoditi da dijete puno vremena prepisuje, jer to nisu one komunikacijske situacije koje će dovesti do napretka, da on će prepisivati, ali neće moći početi komunicirati, iako je pisanje izrazito važno, ali se to mora jako lijepo kombinirati. Znači, individualizirano poučavanje u nadogradnju već postojećeg znanja. Svakako da moramo prilagođavati učenje prema onome što, kako naš učenik napreduje. Ponekad ćete moći brže proći 2-3 lista, a nekada ćete na jednom radnom listu morati ostati i dulje vremena kako biste bili sigurni da je učenik naučio, da je počeo povezivati riječi, da stvara rečenice, da može nešto reći na tu temu. Tako da intervencijske strategije učenja i propitivanja su jako važne u našem krugu. Naravno da i vrednujemo kao učenje i za učenje kako bismo dobili kvalitetnu povratnu informaciju i mi učenici, ali i roditelji i učenici. Ključ je uvijek učitelj. Učitelj je taj koji će koristiti aktivnosti, on će voditi nastavu, on će koristiti metode i strategije kojima će poticati učenikov kvalitetan rad, ali svakako bit će govorni uzor, model koji učenici preuzimaju i na kraju motivacija učenika za učenje jezika. Obrazovna postignuća koje smo rekli zato što je to iz dokumenta iz 2011. godine, a to su današnji ishodi, odnose se na jezične djelatnosti, a to su slušanje, govorenje koji su izuzetno bitni u pripremnoj nastavi hrvatskog jezika, a potom postepeno čitanje, pisanje i međudjelovanje. Svatko od ovih jezičnih djelatnosti vidjet ćete i na postojećim primjerima. Ako bismo vratili se onako kao učitelji u naš početak poučavanja učenika u prvom razredu, naravno mi dobijemo učenike koji već slušanje i govorenje imaju dobro razvijeno, naravno da mi to još moramo nadograđivati, a tek započinjemo sa čitanjem i pisanjem. Zato što je slušanje je odnosno govorenje je osnovna proizvodna jezična djelatnost, čitanje nam je drugorazredna, nespontana aktivnost, a pisanje je proizvodna jezična aktivnost koju se mora naučiti. Što znači? Pa sada prislikajmo to na učenika koji ne zna jezik, jako puno moramo na početku govoriti, mi, da bi nas učenik slušao, a onda i poticati govorenje sa nekakvim riječima, a onda i povezivanjem riječi u rečenicama, korištenjem korisnih izraza koje će koristiti u svakodnevnoj situaciji. I upravo to ponavljanje za nama omogućuje nam da učenik počinje napredovati kako bismo paralelno sa slušanjem i govorenjem koje će se ostvarivati do krajnjeg našeg pripremne nastave poticati čitanje i pisanje koje će se nadograđivati na ono što je učenik kroz slušanje i govorenje uvježbao. U priručniku koji prati radne listove Hrvatski ja,
Odmah na početku daje se pregled jezičnih aktivnosti koji se potiču te radne aktivnosti i predložene aktivnosti učenika kao i sadržaj na kojima se ostvaruju te aktivnosti i jezične djelatnosti. Kao što vidite, slušanje, govorenje, čitanje, pisanje i međudjelovanje imaju svoje znakove koje prate cijelo vrijeme naše radne listove. I vidjet ćete pokraj svakog zadatka da imate jednu od jezičnih djelatnosti. Što ne znači da taj zadatak ne može se preoblikovati i u drugu jezičnu djelatnost. Zato ovaj koncept radnih listova vam nudi aktivnosti koje možete koristiti, ali naravno da ih možete ispreplitati, da pače cilj nam je doći do međudjelovanja svih ovih jezičnih djelatnosti. U svaki listić, odnosno u svaku temu i svaki pojedini radni sat, naznačeno je koje jezične djelatnosti pokriva i iz čega je vidljivo da radni listovi potiču sve jezične aktivnosti. Naravno, to ovisi i o predznanju učenika. Mi ćemo možda neke prve listove jednostavno preskočiti pa krenuti sa sredine, ovisno o potrebi učenika, jer je sva nastava individualizirana i prilagođena samo tome učeniku. No, svakako bismo voljeli naglasiti da radni listovi na izgled izgledaju vrlo jednostavno, ali kao što je kolegica Bojana rekla, sve međusobno mi možemo potaknuti da se koriste na jednom satu sve jezične djelatnosti. Možda će na početku biti samo slušanje, možda će na početku biti malo i govorenja, ali potičemo da se jednostavno sve jezične aktivnosti da budu zastupljene u svim nastavnim temama. Što je slušanje? Slušanje je umijeće koje je sposobnost koja se može razviti kao i znati slušati, a pritom čuti i razumjeti sadržaj. Sve vježbe slušanja, bez obzira na razinu i vrstu usvajanja, potrebno je provoditi. Jako je bitno provoditi to slušanje. Jako je bitno da učenik čuje. Ponekad će dijete vas samo gledati prve sate kako vi otvarate usta. On će samo slušati, ali je dobro da učenik i čuje, pogotovo koristeći digitalne sadržaje na e-sferi, da on čuje da i netko drugi nešto kaže i na koji način. Slušanje i ponavljanje. Stalno ćete ponavljati jedne te iste riječi koje su važne, koje su njemu bitne da bi on mogao naučiti te riječi, ponavljanje rečenice, da bi se učenik što prije naučio hrvatski jezik i što prije uključio u redovnu nastavu. Stvaranje stvarnih govornih situacija. Najčešće pripremna nastava, moje iskustvo je bilo jedan na jedan. Nataša je imala malo drugčije iskustvo, imala i grupu učenika. Ali ono što je važno, bitno je stvarati govorne situacije. Mi ćemo stvoriti i situaciju ulaska, dolaska, izlaska u WC, upoznavanje novih prijatelja, pitanja, odgovora, ulaska u određene prostorije u školi, ulaska u dom. Razgovarat ćemo na razno raznim razinama, a to ćemo sve stvoriti u učionici. Stvorit ćemo upravo te situacije koje nam trebaju. Sadržaj treba prilagoditi učeničkom iskustvu, ali i uvažavati različitosti i vrijednosti Hrvatske i njihove kulture od kuda djeca dolaze. Govorenje. Govorenje je produktivna jezična djelatnost i nama je u biti najvažnije. Mi želimo da naša djeca zaista počnu govoriti hrvatskim jezikom. I ono što potičemo u pripremnoj nastavi nam je uvijek nekako akcenat na tome. Važno je razumjeti da učeniku treba neko vrijeme i da bi se pokrenulo to samostalno govorenje. Ponavljanje riječi, ponavljanje fraza, jezičnih situacija, jezičnih igara itd. Na početku ćemo učenje jezika provoditi u tako kontaktno govorenje, to su razno razne te pozdravne poruke, korisne fraze, da bismo u kasnijoj fazi slijedili taj direktni govorni oblici koji će biti na nekakvim višim razinama. Evo, mi smo pripremili jedan prvi nastavni sat jer je uvijek onako pitanje što ćemo sada napraviti, a dijete nam ne zna gotovo ništa, prestrašeno je i kako ćemo se mi osnažiti i dijete i nas sami da to zaista možemo. Naš radni list ima dvije jezične aktivnosti, to je govorenje i pisanje, a mi ćemo u tom satu imati jako puno slušanja i govorenja.
Naš prijedlog je da na početku dogovorimo jedan zajednički pozdrav koji će nas cijelu pripremnu nastavu pratiti, pa uz pomoć igre zrcalo, pozdravne geste koja bi bila mašem, palac gore, dam pet i tapšam po ramenu. Što to znači? Izvodim ih uz osmih, naravno iz kratke riječi bok, ok, daj pet i sve je ok. To je jedan pozdrav koji može biti vrlo zabavan, mi smo se jako znali smijati sa tim pozdravom i u biti smo se opustili i onda smo nekako mogli krenuti dalje. Naravno da ćemo u tom trenutku i toga dana upoznati i učitelja i učenika i pričat ćemo i o zemlji koja dolazi sa razno raznim slikama, digitalnim materijalima, ali ono što je važno stvoriti jednu situacijsku igru u kojoj učenik dolazi, predstavlja se, pita kako se zove i tu ćemo izmjenjivati uloge učitelj i učenik, ja uvijek započem. Pa otvaram vrata, kažem dobar dan i i nasmijem se djetetu i onda zamolim njega da on to napravi, pa se predstavljamo, pa onda igre predstavljanja koje mogu biti do razno raznih razina, zavisi od tome kako se dijete osjeća i kakve mogućnosti ima. Naravno, pričamo još uvijek o slušanju. Naši radni listovi imaju jako puno slikovnih prikaza i pisanih riječi. Sa njima se može raditi čuda. Razno razne aktivnosti koje potiču govorenje. Ja ću vam pokazati evo jednu sličicu u kojoj je cilj da naučimo učiteljica ili učitelj, učenik, učenica, učenici i zato su ovako i obilježeni plavom i žutom crtom. Međutim, mi ovdje možemo učiti pojmove, pokazivat ćemo ih. Prvo sebe ćemo pokazati slikovni prikaz, sliku u radnom listu, učenike ćemo pokazivati, a onda ćemo izgovarati te riječi, a možemo ići i dalje. Možemo tu vidjeti i stol i stolac, možemo doći i do glagola. Razgovaraju, slušaju, pitaju, jede i tako dalje. Uvijek je važno polako govoriti i naglašavati riječi, vraćati se na te riječi i vidjeti kada će dijete povezati unutar svoje glavice, kada će povezati sinapsu, odnosno povezati riječ sa značenjem. Ja bih vam pokazala i sličicu koja je pomalo dalje u pripremnoj nastavi, vezana je za članove obitelji i mi smo već tada obradili i odjeću i boje i brojeve i dijelove tijela i uz pomoć ove sličice najprije, prije nego krenemo uopće na članove obitelji, mi ćemo ponoviti odjeću, boje, brojeve, dijelove tijela. Napravit ćemo govornu vježbu da bismo tek tada došli do imenovanja članova obitelji. Prvo imate od tih primjera. Recimo imamo listić gdje imamo jezične aktivnosti slušanja, govorenja i čitanja. Ali također sa učenikom, ovisno o njegovim vještinama, znanja i poznavanja jezika, također možemo s njime razgovarati koje voće je crvene boje, koje voće kojeg oblika, zatim imenovati pojmove, samostalno slagati rečenice, ponavljati, ovim listićem ćemo ponavljati boje, brojeve, a učenik može i samostalno slagati rečenice. Također u ovom sljedećem listu gdje imamo povezivanje nastavnog predmeta i aktivnosti, naravno, nekad ćemo učeniku pročitati, pa će on povezati, učenik tada sluša, povezuje predmet sa aktivnostju predmeta, ali također možemo i razgovarati s učenikom na kojem nastavnom predmetu učiš računati, na kojem nastavnom predmetu učim računati, onda će on odgovarati na matematici ili na matematika, tada ćemo i učenika ispravljati. Znači on može slagati rečenice, može samo povezivati, može samo čitati, znači ovisno o razini znanja učenika. Prijedlog aktivnosti za, na primjer, radni list 51, korisni izrazi gdje učimo biti prijedloge u, ispod, pokraj i tako dalje. Ono što je važno da kada uvodimo nove pojmove, a moramo ih uvoditi i dosta brzo idu, važno je da ne pretjeramo. Počinjemo sa četiri prijedloga i to su u, ispod, pokraj, na. Naš radni list nudi evo jednu djevojčicu i kutiju, a naravno da ćemo mi u učionici, mi možemo isto donijeti kutiju ukoliko nam je u mogućnosti, a možemo naš odnos stavljati sa stolcem, sa ormarom, znači stavljamo sebe najprije pokraj stolca, stanemo u učionici i tako dalje. I ono što je važno, dižemo više razine. Kako učenik napreduje, kako vidimo da je neki pojam usvojio, onda dižemo višu
više razine znanja i ja sam recimo vrlo često koristila jednu plišanu igračku koja je zamjenjivala drugog govornika, odnosno tada smo bili troje i onda smo sa plišanom igračkom isto se znali igrati, posebno u ovim odnosima. Kognitivni proces usvajanja značenja iz pisanih simbola, odnosno teksta koji se sastoji od znakova ili slova, i proces čitanja je moguć samo ako ako učenik poznaje pismo i jezik teksta. Učenici pripremne nastave trebaju naučiti čitati hrvatska slova. Zato je jako bitno ono govorenje, odnosno slušanje, da učenik sluša i ponavlja te riječi, ponavlja nekakva slova da bi kasnije mogao krenuti proces čitanja. Primjer aktivnosti za poticanje čitanja su mnogobrojni i mi ih koristimo jako puno. Ono što nam je jako važno, to su nam slikovne kartice. Slikovne kartice jako pomažu. Znači, one nam nude i mnoštvo mogućnosti. Naravno da ćemo prvo učiti slova i to povezivati slovo i glas. Onda ćemo možda i prepoznavati nekakve riječi, povezivati s riječima. Nataša ima jedan primjer kako je njezin učenik. Možete koristiti već gotovo abecedu, ali možete sa učenikom napraviti abecedu. Ne morate iskoristiti sva slova. Moji učenici najčešće nisu znali glasove č, ć, dž, dž, zatim složena slova lj, nj, z i ž, š također nismo znali, ali nismo crtali sve. Neke jednostavno nekakve riječi, neke riječi su im krenule čak i prirodno, ali uvijek su imali problema sa tim složenim slovima i slovima sa kvačicom. Kako sam se dosjetila pomoći učeniku koji nikad nije znao da li je š ili ž, mi smo nacrtali šumu i napravili slovo š. I onda kada je trebao zapisati taj glas, odnosno napisati slovo, uvijek je rekao kako ono ide, onda smo rekli š, šuma, onda je izvlačio tu karticu i prisjetio se kako izgleda slovo š ili slovo ž. Tako da možete napraviti sami slikovne kartice, ali možete i jednostavno upotrijebiti gotovu već abecedu i tako pomoći učeniku da što prije ovdje nauči i slovo, i glas, i riječ. Evo i primjeri slikovnih kartica iz radnih listova, znači kao dijelovi tijela, zatim možete povezivati dijelove tijela, zatim možete iskoristiti i pisati, nacrtati nekakvu radnju, pa napisati kako se to zove i jednostavno na taj način pomoći učeniku bolje i brže savladavanje riječi, a kasnije i rečenica. Naravno, posebnu pažnju treba posvetiti hrvatskim slovima, jer učenici nikad nisu sigurni, a zapravo ni u svakodnevnom, znači naši redovni učenici nisu sigurni da li je slovo dž ili dž, da li je č ili ć, ali evo, znači uz nekakvu karticu koju djeca mogu sami nacrtati i onda se prisjetiti koje slovo treba staviti. Nama se pokazala jako dobra metoda u kojoj je jako važno da se ne stavlja previše riječi u jednom satu nove koje želimo naučiti dijete. Opet ću reći, ako postoji učenik koji to može, naravno da ćemo mu dati i bolje i veće izazove. Koristili smo metodu učenja novih riječi po Montessori pristupu u tri stupnja. Ovdje su vam navedene kartice koje imaju i riječ i sliku, ali vrlo često smo koristile samo sliku zato što nam one omogućuju da idemo do viših razina. Djeca vam najprije nauče, recimo šest riječi je nekakav fond riječi koji je nekako optimalan, šest novih riječi koje djeca znaju zapamtiti po redoslijedu. Znači oni zvučno zapamte redoslijed kao nekakvu pjesmicu na pamet. Na drugoj razini ćemo naravno promijeniti redoslijed da, kako bismo došli do toga da zaista sliku povezuju sa riječi i razumiju značenje te riječi. A treća razina bi nam bila kada bismo u potpunosti opet pomiješali, ali onda ćemo pitati koje prstom, znači vidimo razinu razumijevanja, odnosno koji je ovo predmet ili što ću razna pitanja koja nam neće odmah biti taj redoslijed koji nam je bio zadan na početku. Znači, dijete na toj većoj razini zaista može samo već reći koja je vrsta riječi. Ali ono što nam je bitno, uvijek ponavljati riječi. Znači, uvijek ponavljati riječi, izgovoriti tu riječ, da učenik dobro čuje tu riječ, da ponovi riječ, ali da ponovi određene rečenice.
Naravno, evo i prve vježbe čitanja treba provesti na jezično-metodičkim tekstovima koji se sastoje od skupova riječi. To su upravo one riječi, pa slagati neke kartice, pa onda izgovoriti najprije riječ, pa onda polako osmišljavati neke rečenice. Čitaju se različiti tekstovi. Na početku će to biti samo pozdravi. Kasnije ćemo početi čitati slikopriče, znači možemo iskoristiti i neke materijale iz redovne nastave. Zatim čitanje pjesama, bajki, pripovjetki, puno djeci pričati. Pogotovo i taj naglasak na našoj zavičajnosti, na našoj kulturi hrvatskoj, ispričati nekakvu priču ili bajku, povezati, nacrtati i zaista sa učenikom jako, jako puno pričati. To su naravno ove razine koje Nataša govori puno više. Na početku ćemo krenuti s ovakvim stripovskim oblicima gdje su nam upravo one poruke koje dijete mora naučiti u svakodnevnoj komunikaciji. Znači, predstaviti se, pozdraviti, pitati kako se netko zove itd. U najsferi možete dobiti, odnosno dobit ćete i zvučne, možete koristiti zvučne zapise, pa možete poslušati kratku priču koja kasnije naravno bude nama i predložak za čitanje. Znači, iako je ovdje jezična djelatnost slušanje, ovdje se može vrlo jednostavno pretvoriti u čitanje, naravno prepričavanje, ali može biti i u pisanoj djelatnosti. Također pjesme nudimo, slikopriče itd. do nekakvog kraća teksta u 70. satu. Svi učenici koji nisu naučili pisati na hrvatskom jeziku, koji imaju nekakvo drugo svoje pismo ili ćirilično pismo ili čak nekakvo pismo koje nije, znači sa slovima, oni moraju najprije upoznati to pismo da bi mogli kasnije koristiti i pisati. Mi želimo naglasiti da je jako važno pisanje, ali isto tako ne trebamo učenike navoditi da stalno pišu. Znači neka što više govore, da što više slušaju kako bi zapravo što prije usvojili hrvatski jezik. To nam je cilj. Evo, imamo primjer ovdje nekakvih zadataka koji naravno traže pisanu djelatnost, ali i prije te pisane djelatnosti uvijek kreće ono govorenje. Svaka ova aktivnost prije se mora govorno, napraviti govornu vježbu. Kartice doba dana, a onda da bismo došli, najprije ćemo izgovoriti te pozdrave, poigrat ćemo se nekakvu igru, dizat ćemo kartice i govoriti dobro jutro, dobar dan, laku noć, da bismo tek nakon govorne vježbi došli do pisanja. Ako pogledate ovaj središnji radni list koji je u biti jako dosta složen i nije to lako učenicima napraviti, međutim ako je dobro vođen i ako idemo baš postupnosti od jednostavnijeg prema složenijima, onda se učenici zaista vođeno mogu doći do toga. Imamo dvoje djece, znači djevojčicu i dječaka, odnosno dječaka i djevojčicu. Prije nego započinjemo pisanu vježbu, mi ćemo ih dobro opisati. Ako učenik ne može, mi ćemo nuditi oblike, oni će ponavljati za nama kako bi mogli u biti on samostalno poslije dopunjavati rečenice. Ili imamo jedan primjer hrvatski i ja radni list 70. To vam je dodatni listić koji možete dobiti na e-sferi. Znači, on nije u radnom listu, nego se nalazi kao listić koji možete preuzeti kao dodatni listić da vidite na kojoj razini je vaše dijete, jer to je 70. sat kada očekujemo da već učenici sami čitaju neke kratke rečenice, da mogu grupirati pojmove koje smo učili i samostalno pisati tri rečenice, a radni list 70 nam ima i razumijevanje pročitanog teksta. Međudjelovanje, to nam je ona najviša razina koju želimo postići kada nam se sve jezične djelatnosti povezuju, kada u biti dijete samostalno razgovara, pita, uči, traži, odnosno povezuje i slušanje, i govorenje, i čitanje, i pisanje i dolazi do onih najviših razina koje želimo postići. Ali i takve zadatke ćete pronaći i od početka u radnim listovima, zato što se uvijek možemo pokušati vidjeti kako će se dijete snaći. Ako ne, mi ćemo biti oni koji ćemo potaknuti, a onda ćemo kasnije vidjeti kada učenik može sam doći do tih djelatnosti kao što je međudjelovanje. I evo sad kao što vidite sve digitalne sadržaje na koji se nalaze, znači na e-sferi, kao što smo na početku prikazali, znači imamo i poslušajmo, i razgovarajmo, zapišimo, i zatim razne kvizeve znanja. I slikovne kartice koje možete koristiti. U digitalnom obliku nam je još lakše, ne moramo printati, ne moramo to plastificirati, ali ako nam treba možemo i to. A uvijek nam to omogućava dodatne vježbe govorne koje su nam jako važne. A naravno mogu se kasnije pretvoriti i neke druge.
Digitalni sadržaj, oprostite, možemo naći u zabavnom kutu ili e-vježbenici, odnosno one nam služe da provjerimo na kojoj razini je naše dijete. Znači, tu su nam te povratne informacije, a naravno poticajne igre koje oni mogu kasnije samostalno i kod kuće provježbati, a nama će biti na kraju sata jedan povratna informacija da vidimo kako dijete se snalazi, a onda opet imamo nekakav drugu dinamiku u nastavnom satu koji je onda koncipiran kroz različite aktivnosti. Je bitno da svaki učenik ima svoj radni list gdje će on uvijek moći pogledati što se radilo prije. Moji učenici znali su reći, mi smo malo prolistali unaprijed da vidimo što ćemo još učiti, ali također i na ovom, znači znači skenirati kod i odigrati uvijek jedne te iste igre. Znači ima, moji učenici su znali stalno jednu te istu igru odigrati, tako da se uvijek vraćaju, tako i ponavljaju uče nove riječi. Na uspješno učenje utječu naravno jezični čimbenici, ali i nejezični čimbenici. Naravno, utjecaj materinskog i svih ostalih jezika koje netko govori na ovladavanje novim jezikom. Mi imamo jedna i druga primjera učenice koje su imale više, već su imale, bile govornici više jezika i naravno da im je to olakšalo učenje novog jezika, ali naravno i oni koji moraju učiti i pismo i novi jezik, naravno da je to otežavajuća okolnost. Ubrajaju se i različiti unutarjezični elementi i obilježja jezika kojima se ovladava i to je naravno jedan čimbenik. Međutim, osobnost učenika, talent za učenje, motivacija, stil učenja, strategije učenja koje mi koristimo, sve to utječe na jedno uspješno učenje. Naravno da mi ne možemo birati učenike, jesu li oni više motivirani, manje motivirani. Mi možemo biti samo profesionalni, možemo raditi ono 120%, jer zaista kod inojezičnog učenika moramo dati zaista svo naše znanje, svo našu motivaciju, sve što možemo osmisliti kako bi nešto što je zaista teško postalo lako. Izazovi su veliki, naravno. Pronaći funkcionalnu strategiju. Ono što je funkcioniralo kod mene, kod Nataše možda nije funkcioniralo. Kod vas će nešto drugo funkcionirati. Naravno da treba osluškivati, svi smo mi različiti, treba osluškivati učenika, birati strategije poučavanja koje će poticati učenika da bude uspješan, ali da opet ima izazov ispred sebe koji mora dohvatiti, ne smije biti niti prelagano. Nadamo se da će radni listovi Hrvatski ja biti vodilja u savladavanju pripremne nastave hrvatskog jezika. Nude vam pregršt aktivnosti koje učitelj može koristiti u poučavanju jezika i njima izravno utjecati na temeljne jezične i komunikacijske vještine učenika. Mi smo jako zahvalni školskoj knjizi koja je objavila ove radne listove. Oni se svakako mogu još i nadograditi, a podrška koja se nudi na e-sferi nama je bila izvrsna. Tako da nadamo se da ćete i vi pronaći mnogo aktivnosti koje će biti dobre i odlične vodilje u radu s vašim učenicima. Zaista se nadam da će ovi radni listovi svakom učitelju pomoći. Ja sam se zaista trudila skupiti sve svoje materijale, sva svoja iskustva koje sam skupila da zapravo olakšamo ostalim učiteljima. Hvala Bojani što mi je zapravo pomogla. Također zahvaljujemo našoj urednici Ljiljani Studeni koja nam je zaista puno pomogla i vjerovala u nas na kraju da izdamo ovako nešto, jedne radne listove koje će svakako, nadam se, biti pomoć svim učiteljima. I ono što na kraju možemo reći je da je teško kada rezultati našeg rada nisu vidljivi odmah i neće biti vidljivi odmah. Zato vjerujte u sebe, vjerujte u svoje učenike i uloženi trud i rad, jer kad tad sigurno neki napredak će se vidjeti i vaš uložen trud neće ostati nezapažen. Hvala najljepša svima. Ako ima kakvih pitanja, evo, mi ćemo se potruditi dati odgovore. Ja znam da je sada problem sa ukrajinskim učenicima, zato što to je zaista jedna specifična situacija. Hvala vam na vašem poticajnom predavanju. To će biti i podrška, i potpora, i poticaj svim onim učiteljima koji u svojem razredu imaju inojezične učenike. Nastavljamo dalje. Vidimo se u 14 sati kada dolazi na red naša rubrika Priroda i društvo. Hvala vam lijepo. Pozdravljam.